Imamo jedno pitanje u vezi opet braka. E, ajde, počet ćemo čitati, pa ćemo ako voda zaustaviti kada bude. Eselam aleku, imam problem, tačnije, ja lično nemam problem, ali našao sam djevoku koju ako Bog da planiram ženti. I zajedno smo neko vrijeme, u međuvremenu smo saznali da smo rođaci tačnije četvrtu koljeno. U Kur'anu je to dozvoljeno. Moj gospodar je to dozvolio, ali je poslanik preporučio da se ide što dalje. Ovaj brat naš želi da se ženi našoj djevojku koja je njemu neka daljnja rodbina četvrto koljeno. Pa je on shvatio po Kur'anu da je to dozvoljeno. Ali kaže, poslanik je preporučio da se ženimo što dalje, pa je sad on u jednu ruku kao u koliziji, da li da radim po Kur'anu ili da radim po sunetu Božih poslanika, li se letu se nam, ako shvatimo da nema takav hadis, da poslanik nije preporučio da se žene, žene koje, su, koje čovjeku nisu rodbina, samim tim nemamo imamo nikakav, ako Bog da, problem. Pogledajte kako nekada neispravno znanje može čovjeka dovesti u nezgodnu situaciju. Generalno, nemoguće je da Kur'an i sunet Božih poslanika budu u koliziji. Tako da, znači u ovom slučaju, osoba ako je četvrto koljeno čovjeku a, kao rodbina, ima pravo da je ženi. Sada, da li će je ženiti ili neće, to je njegovo pitanje. Da li će se njegovi roditelji ljutiti ili ne, njeni roditelji ljutiti ili ne, da li će mu dozvoliti ili ne, ja o tome ne govorim. Mi govorimo samo šerijatski stav, da li se može djevojka koja je rodica čovjeku četvrto koljeno oženiti i ona da se uda za tog momka, šerijatski može. Ne postoji nikakva zapreka hadis ne postoji u kojem stoji da insan treba da ženi žene koje mu nisu rodice. Takav hadis ne postoji. Pa znači čovjek treba da pazi ono što je Kur'anom pojašnjeno, sunetom može poslanika, koje su to žene koje su čovjeku zabranjene. Sve mimo toga, ima pravo da ženi. Tako da, znači, rezimiramo djevojka koja je čovjeku u srodstvu četvrto koljeno, nema nikakve smetnje da njih dvoje stupe u brak s aspekta islama. Da li će to oni urati ili neće, da li će dobiti saglasnost njenog oca ili neće, to je nešto drugo.